O situaciji trenutno u vladajućoj većini, u HDZ-u, ali općenito u hrvatskoj politici, razgovaramo s svojim prvim današnjim gostom, to je politolog Berto Šalaj, profesor Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Krenimo od kraja, odnosno od ministrice Vučković. Kako vama djeluje njezina pozicija i kako vama djeluju ove njene izjave danas kolega s kojima dijeli stol u vladi? Pa ministrica Vučković izgleda kao da je pod određenom dozom straha, jel tako? Čini se da nije samouvjereno odgovorila na novinarska pitanja oko toga i time se zapravo nastavljaju problemi za premijera Plenkovića. Iz ovih priloga smo vidjeli, a vjerojatno ćemo i razgovarati o parlamentarnoj većini. Meni se čini da nije problem za Andreja Plenkovića parlamentarna većina. Meni se čini da je problem ovo što se događa s njegovim bivšim, a i aktualnim ministrima. Evo sada imamo najnoviji slučaj Tolušić, ali mi znamo iz medija da je bivši ministar Ćorić, koji je sada viceguverner, također pod istragom. Ova je najnovija priča sa ministricom Vučković i to je jedan ozbiljan problem za Andreja Plenkovića. Činjenica da su sada, da tako kažem, u hrvatski politički sustav ušle europske tužiteljske snage koje očito djeluju drugačije nego što dodjeluje državno odvjetništvo u Hrvatskoj i to bi u perspektivi mogao biti ozbiljan problem za premijera. Mi skoro smo već i zaboravili slučaj Aladrović, slučaj Milošević. Dakle, to je nekoliko ministara koji su iz vlade otišli zbog, naravno postoji presumpcija nevinosti, ali zbog ozbiljnih optužbi za političku korupciju. Samo da ne bismo sad splašili gospodina Ćorića, odnosno pretpostavlja se da istražitelji propituju njegovu ulogu, tako, nije još uvijek pod službenom istragom. Mediji o tome pišu već nekoliko mjeseci. S druge strane, ne smijemo zaboraviti ministra Banožića, koji također nosi svoj teret rizika, recimo to tako, za Plenkovića. Je li realno da ta plejada ljudi koje on do zadnjega branio, a koji se sada sami moraju braniti uz pomoć odvjetnika pred sudovima, utječe dugoročno na njegovu poziciju pred biračima? Pa za sada se čini da to nije tako. Ako gledamo istraživanja javnog mijenja, evo ova dva najvažnija istraživanja javnog mijenja, HDZ je stavila na između 27 i 30%. Dakle, upravo zbog toga mi se čini da je to jedna pomalo šizofrena politička situacija u Hrvatskoj, gdje imate vladajuću većinu, gdje imate ministre koji odlaze zbog političke korupcije, a popularnost glavne, dominantne, stožerne stranke u koaliciji ne pada. Jer gledajte, predstavnička demokracija bi trebala tako funkcionirati. Mi izaberemo svoje predstavnike, oni nas 4 godine zastupaju i mi, ako nismo zadovoljni s njima, na izborima ih mijenjamo. Ovdje imamo situaciju gdje je niz ministara zloupotrijebio ili se ozbiljno sumnja da su zloupotrijebili svoje ovlasti i onda ta stranka ima i dalje tako visoku potporu. Ali da ne bi sve ostalo samo na HDZ-u, da idemo na jednu širu priču političke kulture u Hrvatskoj, imali smo relativno nedavno izbore za župana Međimurske županije. Imate čovjeka koji je priznao da je sudjelovao u jednom dijelu i nakon toga na izborima dobije 70% glasova. Tako da se mi u Hrvatskoj moramo zapitati o toj predstavničkoj demokraciji i kako taj mehanizam ovdje djeluje. Dakle, s jedne strane vrlo ozbiljne optužbe za političku korupciju, s druge strane, naravno, izbori su najvažnija anketa, ali u ovim istraživanjima javnog mijenja HDZ pa i premijer Plenković imaju relativno stabilnu potporu. Nezrelost biračkog tijela, neozbiljnost, ignorancija koju... Pa ja bih rekao da je tu nekoliko elemenata. Ja mislim da najveći dio hrvatskih građana je, nažalost, odustao od politike i političkog djelovanja. Dakle, sjetimo se zadnjih parlamentarnih izbora, manje od 50% građana je izašlo na te izbore. Pogledajmo nedavne, najnoviji primjer lokalnih izbora u Splitu. Jedan dio građana, i to je jako loše, jedan dio građana je izgubio svaku vjeru da se vlastitim političkim angažmanom nešto može promijeniti. Ko to može promijeniti? Pa može li uopće? To je vrlo teško. Vrlo teško je mijenjati naročito kratkoročnu političku kulturu. Tu se moramo uključiti svi zajedno, moraju se uključiti i mediji i akademska zajednica, ali moraju se na političkoj sceni pojaviti političke osobe koje će moći mobilizirati ove građane koji su trenutno pasivni, koji će im dati nadu da je bolja politika moguća.
To je Ivica Puljak u Splitu, to su neki ljudi na lokalnim razinama. Vidjet ćemo hoće li se tako nešto dogoditi na nacionalnoj razini. Ideja demokracije je sudjelovanja građana. Što je manje sudjelovanja, manje je demokracije, a mi znamo, iako bi rekli da izbori u Splitu pokazuju drugačije, ali mi zapravo znamo na nacionalnoj razini što je odaziv niži, to je velikim strankama, prije svega HDZ-u bolje. Jedna paralela možda u Srbiji na nedavno održanim, odnosno na onim izborima održanim kada je Hrvatska, oporba je pozivala na bojkot, pa izlaznost bila veća nego u Hrvatskoj bez ikakvog. Mislim, možda da to, da plastično dočaramo pa razmjere problema. Možemo se mi smjestiti u komparativni okvir. Kad se smjestimo u komparativni okvir država Evropske unije, mi smo uz Rumunjsku, sad bih morao još detaljno provjeriti, ali uz Rumunjsko sigurno među 2-3 države s najnižim odazivom izbora na nacionalne parlamentarne izbore. To pokazuje u kakvom smo mi stanju i to je nešto što, na što, pazite, vladajući na to upozoravaju kada izgube izbore. Recimo, sad je gospodin Đogaš u Splitu rekao, ja bi se zabrinuo za legitimitet na tako nizak odaziv. Ali kada HDZ pobjedi na nacionalnoj razini, onda se ne brinu za taj legitimitet. Malo da se osvrnemo na situaciju u Splitu. Dakle, imali su nestranačkog kandidata koji nije dobro prošao. Prije toga su imali doktora Vicu Mihanovića koji također nije dobro prošao. Postoji li neki problem HDZ-a i velikih gradova? Pa, u svakom slučaju, u HDZ-u, ajmo se zadržati, ako izuzmemo Rijeku, Rijeka je tradicionalno, da tako kažemo, utvrda SDP-a, HDZ je, ne zaboravimo, čak bio na vlasti u dva velika grada. Dakle, HDZ je do 2021. godine bio na vlasti i u Splitu i u Zagrebu, s tim da je u Splitu imao svog gradonačelnika, a u Zagrebu je bio u koaliciji s Milanom Bandićem. Tako da u tom smislu, međutim, ne bi se reklo da je taj program, problem tako ogroman, ali u svakom slučaju su sad izgubili oba ta grada, a problem u Splitu je tim veći što nakon prošlih izbora 2021. prve godine nisu reagirali. Dakle, nisu reagirali na činjenicu da kad su već doživjeli takav poraz na izborima, da moraju nešto mijenjati unutar gradske organizacije. Spomenuli ste lidera gradske organizacije Vicu Mihanovića koji je bio duboko politički kompromitiran pričom o njegovoj doktorskoj disertaciji u Osijeku, ali je ostao na čelu gradske organizacije i evo sad tek vidimo ovih dana da je podnio ostavku i vidjet ćemo može li HDZ uopće iznjedriti sada u trenutnoj konstelaciji snaga nekoga ko bi pripremio za 3 godine šansu, dakle da bi dobio šansu se boriti protiv, pretpostavljam, Ivice Puljka. Pritom upozoravaju moji kolege dolje na terenu, ako to tako mogu reći, na još jedan problem koji sada muči će HDZ po pitanju vidljivosti. Dakle, s obzirom na nova zakonska pravila, postoje nespojive dužnosti i čitav niz ljudi koji su bili na vrhu HDZ-ove liste nije zainteresiran preuzeti mjesto gradskog vijećnika, jer bi to značilo da se moraju odreći nekih drugih funkcija. Što znači da će onda i operativno na gradskom vijeću HDZ biti ipak predstavljan kroz ljude za koje vjerojatno postoji ozbiljan razlog zašto nije i HDZ stavio na početku na vrh liste. Pa tako je, oni su dogovor s gospodinom Đogašom vjerojatno morali prilagođavati svoje liste. U sad činjenicu da zapravo na gradskom vijeću mogu biti oporba, ali je pitanje koliko ih to zanima, to će proizvesti dodatne probleme za njih. Ja mislim da su se oni naći u situaciji da imaju novu gradsku organizaciju koja čak možda neće biti u gradskom vijeću, da to neće biti ljudi iz gradskog vijeća i oni će moraju graditi svoju oporbu Ivici Puljku na neke druge načine. Vidjet ćemo kako će to biti. Ovo je velika pobjeda Ivice Puljka, veliki poraz HDZ-a i ostaje vidjeti kako će se HDZ izvući iz te situacije. Ante Sanader, koji pokušava kao šef županijske organizacije odgurnuti taj problem najviše što je moguće od sebe, može li ovo preživjeti? Pa teško mi je, ne poznam dovoljno unutarnje snage i odnose unutar HDZ-u. Čini se da je Vice Mihanović taj koji će političku cijenu platiti za ovaj neuspjeh. Hoće li to biti Ante Sanader? To ćemo vidjeti. HDZ je na županijskoj razini na vlasti, imaju svog župana. Ante Sanader uvijek može reći da je on na županiji ostvario odličan rezultat, ali naravno to je pitanje detaljnijih odnosa snaga unutar HDZ-u. Teško mi je o tome spekulirati. SDP pak samo na 2 zastupnika u gradskom vijeću, davali su nekad i gradonačelnike u tom gradu.
Pa to je jedna paradoksalna, moram reći, situacija u odnosu na izbore koji su održani prije godinu dana. Tada je SDP imao jednog vrlo neobičnog kandidata, Antu Franića, je li tako? Ali su tada ostvarili bolji rezultat nego sada, kada je bio, po mom sudu, iz perspektive SDP-a, jedan vrlo pristojan kandidat, gospodin Matijević. Ali su se sad našli u situaciji da svi oni koji su protiv HDZ-a ili Keruma, ili velika većina njih, je otišla Ivici Puljku. I tu su i oni i ekipa iz Možemo i Pametno za Split izgubili svoje glasove. Sve je na neki način otišlo. Svi oni koji su htjeli promjenu, htjeli skinuti HDZ i Puljka, HDZ i Keruma su otišli Ivici Puljku i tu je SDP izgubio te glasove, ali to je gledano iz perspektive jedne vremenske točke, jednih izbora. Puno problema ima SDP, kako na nacionalnoj razini, tako i na razini grada, i puno tu treba očito puno više raditi da bi se nešto postiglo. Njima sada predstoji jedna odluka, a to je odluka hoće li podržati Ivicu Puljka u gradskom vijeću, hoće li biti dio te većine, ili će biti oporba, zapravo jedina oporba Puljku s ove, da tako kažemo, lijeve strane. Ta odluka vaša je procjena? Pa meni se čini da je ovo za gospodina Puljka puno lagodnija situacija i meni se čini da procjena SDP-a bi trebala jednim dijelom ovisiti o tome što se planira za nacionalnu razinu. Hoće li za 2 godine ili godinu i pol, kada krenemo s tim pričama, hoće li SDP, Možemo u tu svoju koaliciju pozvati Ivicu Puljka pa da zajedno probaju rušiti HDZ, ili će on okupiti neki centar liberalni pa ići samostalno. To sad ovisi o njihovim ocjenama budućnosti, ali čini mi se da je njemu pozicija lagodnija, jer pazite, sada samo s jednim partnerom, bilo SDP-om, bilo Mostom, ima stabilnu gradsku većinu, tako da oni koji tvrde da su izbori bili nepotrebni, po mom sudu nisu pravi. I sam Puljak u izbornoj noći obraća se svim građanima Hrvatske. Koliko je to, rekla je kolegica Klancirije, u izbornoj noći to je možda i riskantno, utoliko što pozivaš sve građane da se precrta gradska situacija, odnosno da te sude po gradskoj situaciji, a vidimo iz Zagreba da repovi više desetljetne hobotnice ponekad su vrlo moćni i snažni godinu dana nakon što teoretski si preuzeo svu kontrolu. Koliko je Puljku ta rečenica opasna, a koliko je hrabra, koliko zbilja može to biti neka formula za jačanje centra na svim razinama? Pa gledajte, s jedne strane takva jedna velika pobjeda vas uvijek malo ponese. Dakle, Puljak je s jedne strane govorio bit ću gradonačelnik Splita 2 mandata. A onda u izbornoj noći poziva sve građane Hrvatske da naprave ono što se dogodilo u Splitu. Dakle, ako će on ostati gradonačelnik 2 mandata, onda neki drugi ljudi iz centra, iz te liberalne priče, trebaju to povesti. To je u svakom slučaju riskantno. Dakle, do parlamentarnih izbora imamo još 2 godine, najvjerojatnije 2 godine. Vidjet ćemo kako će se gospodin Puljak snalaziti u toj ulozi gradonačelnika. Sada, rekao sam, ima puno jasniju situaciju nego u prethodnom sazivu, ali u svakom slučaju je neko na ko oporba HDZ-u mora ozbiljno računati. Nakon ovakvog rezultata, gdje su i Možemo ostali ispod praga, gdje je SDP ostvario loš rezultat, ići na nacionalnu razinu bez jednog takvog političkog kapitala će biti vrlo teško. Vraćamo se nacionalnoj razini, vraćamo se Andreju Plenkoviću nakon splitskih izbora, ali i nakon odlaska Zdravka Marića. Predlažem da poslušamo zajedno što je Oleg Butković danas rekao Ranku Stojancu. Naime, Ranko ga je podsjetio na njegovu izjavu iz veljače ove godine nakon uhićenja Darka Horvata. Bilo je postavljeno pitanje gospodinu Butkoviću hoće li on širiti svoje ovlasti. Tada je Butković izgovorio ono antologijsko o tome da su njegove sposobnosti osrednje. Danas je Ranko pokušao doznati je li u toj rečenici bila uz ostalo iskrivena poruka samom premijeru. Poslije ćete moraju dignuti ruke. Je li dalje stojite da ste srednji hit političke sposobnosti? Zašto ste to tada bili? Pa gledajte, ja mislim srednjih ja nikad o sebi nisam imao visoko mišljenje, uvijek sam bio skroman i mislim da ne znam sve i ne poznajem sve, tako da
na to pitanje koje mi je bilo postavljeno u Gospiću, čini mi se, oko obnove, da bih ja trebao preuzeti kompletnu obnovu sa ministarstvom koje vodi ni svi novim infrastrukturnim radovima. Naravno da sam rekao da nisam sve mogući da mogu sve realizirati uz ovo ministarstvo koje vodim. Mjesto potpredsjednika vlade je za mene naravno čast, predsjednik mi je to ponudio nakon odlaska gospodina Marića. Nastojat ću i sa svojim srednjim intelektualnim sposobnostima odraditi taj posao najbolje što znam. To možda je bila kritika Andreju Plenkoviću, zašto vas zaobilazi, HDZ-ovce i bira nestranačke ljude? Ma nije. Ma nije. Ja nisam imao ambicije ni sada velike da to preuzmem. To vam moram reći, ja se nisam trgao za to mjesto i nisam nikad, uvijek sam bio normalan, barem tako mislim, i racionalan u onome što sam do sada radio. Ma ima ljudi, ne bojte se za Hrvatsku demokratsku zajednicu, ima jako puno ljudi. I dobro je da HDZ-u i svakoj drugoj stranci pristupaju ljudi koji su nestranački. To znači da vjeruju u HDZ, to znači da daju podršku HDZ-u i vladi i svem onome što vlada radi. Moram se tu i nadovezati. Dakle, u četvrtak kad smo tražili komentare ministara oko odlaska Zdravka Marića, ja sam rekao gospodinu Butkoviću, ostalo je samo vas troje veterana, aludirajući na prvu Plenkovićevu vladu, a Butković na to kaže ostalo nas je samo dva, jer Butković broji još od Karamarka i od Oreškovića i zapravo po njegovom mišljenju veterani su samo on i Medved. Butković nikad nije bio baš dio Plenkovićevog najužeg kruga ili kruga onih na koje se možda u potpunosti oslanjao. Pa dobro, to je jednim dijelom točno kad se gleda ko su bili njegovi Plenkovićevi najbliži suradnici, ali nemojmo zaboraviti da je on bio Plenkovićevog tima na unutarstranačkim izborima. On je bio jedan od četiri potpredsjednika stranke. Tako da u tom smislu meni se ovo što govori gospodin Butković čini prilično iskreno, da on nije bio baš pretjerano ambiciozan u smislu još i ove funkcije, jer resor koji on vodi je zaista vrlo zahtjevan. S time da kada je on prvi put izgovorio onu rečenicu o svojim sposobnostima koje je sam definirao kao osrednje, mnogi su smatrali da je to možda neka skrivena poruka Plenkoviću, možda aluzija na neku ocjenu koja je njemu nekad dana, sada u teškim vremenima kada ga se teško zaobići. Pa dobro, moguće su takve interpretacije, meni se to jednostavno činilo kao trenutak njegove iskrenosti. Moguće da sam u krivu. Međutim, pokazuje iznimnu političku spretnost i, kako bi rekao, sposobnost za samoodržanje na vrhu. Pa meni se čini ne samo za samoodržanje na vrhu, nego ako, pa i vi novinari možete to reći, uz ministra Marića, meni se čini da je ministar Butković jedan od ministara koji imaju jako dobar odnos s javnostima, jako dobar odnos s medijima, jako dobro prezentira ono što radi, tako da mi se čini da je on tu zaista od ovih ministara koji su preostali, koji su došli, koji prolaze kroz Plenkovićevu vladu, zauzimao jedno vrlo važno mjesto. I sad će na neki način u krajem srpnja biti i nagrađen, jer tako sa ovim otvaranjem Pelješkog mosta, to je na neki način kruna njegove dosadašnje karijere, a vidjet ćemo što će se dalje događati. Mi možda dobar ulog za budućnost. Za budućnost. Jedan drugi ministar iz grupe onih koji su dolazili naknadno ne može se pohvaliti uspješnim osvajanjem medija, to je ministar Grlić Radman, ministar vanjskih poslova. Ovaj tjedan će se raspraviti najvjerojatnije u četvrtak po zadnjim izmjenama o njegovom opozivu ponovno na zahtjev oporbe, a ususret tome i jedan poraz čini mi se popriličan za njega. Naime, jedan od hrvatskih diplomata, gospodin Sabljak, već godinama upozorava na ono što on smatra dokazanom korupcijom u hrvatskim veleposlanstvima. On, kao zviždač u državnoj upravi, završio je de facto na cesti, odnosno da se pitalo ministra, a i njegovu prethodnicu Pečinović Burić, Sabljak bi završio na cesti, bio je suspendiran, bio je udaljen s posla. Međutim, nakon četverogodišnje borbe, Sabljak se danas, barem privremeno, vratio na posao. Taj dolazak bio obilježen jednom bizarnošću, ako tako mogu reći. Naime, mnogi smatraju da je Grlić Radman upravo zbog Sabljaka propisao pravilo po kojem djelatnici Ministarstva vanjskih poslova ne smiju ni o čemu doslovno govoriti u javnosti bez prethodne dozvole samog ministra, pa je zato umjesto Sabljaka morao danas govoriti netko drugi. Gospodin Sabljak već gotovo 4 godine ne ide na posao.
Usudio bih se reći da je evidentno kako se radi u jednom eklatantnom političkom i montiranom procesu. Kad ne radi se od 100-500 kuna, dva poklona, tri kravate ili jednom viskiju, radi se o 3 milijuna kuna, gotovo 3 milijuna kuna, što se može vidjeti i Bog zna još koliko novca. Mislim da je upravo to što postoji jako puno tragova i jako puno indicija za puno još veće prevare, iako je ova jako velika, mislim da je to razlog zašto se organizirano zataškava kriminal unutar veleposlanstva, a nadam se da će doći trenutak kada će svi djelatnici bilo kojeg ministarstva i svi ljudi u Republici Hrvatskoj moći slobodno govoriti bez da im neko na papiru da dozvolu da kažu u kameru kakvo je vrijeme i kakvu sezonu očekuju i smeta li im gužva na cesti, a recimo u ovoj situaciji to nije moguće, zato jer čak i o privatnim stvarima ljudi koji rade u Ministarstvu vanjskih poslova to su nešto mijenjali, micali pa prepravljali, upravo zbog gospodina Sabljaka, oni ne mogu komentirati ni vrijeme pred kamerom ako ne dobiju pisano odobrenje, to podsjeća na neka druga vremena. Dakle, gospodin Sabljak je po posljednjim informacijama još uvijek na radnom mjestu, nije došla neka nova suspenzija, ali taj slučaj dosta govori, čini mi se, i s jedne strane o ponekad građanskoj hrabrosti koji ipak svjedočimo u Hrvatskoj usprkos općoj dijagnozi koju smo postavili u biračkom tijelu, ali i s druge strane o upornosti dužnosnika da se ne suoče sa nečim što je potencijalno trulo u njihovom resoru. Pa tako je, ovo je zapravo guranje problema ispod tepiha. Ako se ja dobro sjećam, ovo je slučaj kojega je zastupnik Nikola Grmoja i MOST su često spominjali u parlamentu i u Saboru tu činjenicu da je gospodin Sabljak ukazivao na nepravilnosti u radu, ukazivao na korupciju, a na kraju je završio, da tako kažemo, izbačen s posla. Evo sad vidimo da je vraćen i da ne bi bilo zabune kada sam rekao da vlada jedna opća apatija. Dakle, još jednom da ponovimo, to je jako loše. Važno je da imamo i ovakve pojedinačne primjere građanske hrabrosti, ali važno je i da mobiliziramo građane bez obzira za koju političku opciju bili, da je važno građanski i politički sudjelovati, važno se boriti. Gospodin Sabljak je jedan primjer toga. 4 godine, dakle, uporno inzistira na tome i Državno odvjetništvo je sada prema informacijama koje je dala gospođa Hrvoj Šipek promijenilo pristup prema tom slučaju. Možemo li onda zaključiti nekom optimističnom projekcijom budućnosti hrvatske demokracije ipak? Pa iz današnje perspektive teško je biti jako optimističan, je li tako? Ali demokracija je proces, demokracija je stalno nešto što se treba iznova graditi i to je jedan od naših problema, što smo mislili kad smo 90. godine prihvatili demokratske institute, demokratske institucije, da smo mi tu priču završili. Sada vidimo da to nije tako, demokraciju treba neprestano usavršavati, treba mijenjati, vidimo sad se mijenja i ustav i zakoni i o referendumu i odredbe u referendumu. Dakle, nešto na što su struka, politolozi, GONG, udruge upozoravali godinama, desetljećima, sad je došlo na dnevni red. Pokazuje se da nije uzaludno, da je važno se boriti, ali na tako kažemo rezultat će ovisiti o tome koliko ćemo svi mi kao građani zajedno biti aktivni. Treba za početak početi izlaziti na izbore. Apsolutno. Dakle, izbori su naravno samo jedan oblik političkog sudjelovanja, ali oni su u predstavničkoj demokraciji najvažniji događaj. Oni su središnji dio predstavničke demokracije. Ako građani odbacuju izbore, onda zaista imamo i mi zaista imamo problem sa demokratskom političkom kulturom i to je nešto o čemu svi zajedno trebamo razmišljati kontinuirano, a ne od izbora do izbora, a i onda partikularno ako nam nizak odaziv odgovara, onda nas nije briga, a ako smo izgubili, onda dovodimo u pitanje legitimitet suparnika. To je nešto o čemu treba razmišljati kroz edukaciju, možda kroz raspravu, da me se ne optuži da zagovaram obvezno glasanje, ali sve teme trebaju biti na stolu, o svemu se treba razgovarati kako potaknuti to političko sudjelovanje. Puno hvala na gostovanju. Profesor Berto Šalaj sa Fakulteta političkih znanosti analizirao je aktualnosti nakon splitskih izbora.